800 djece sa Kozare je u cijeloj toj epopeji došlo do Zagreba i liječilo se u zagrebačkim bolnicama i umrlo. I sva ta djeca su kulturno pokopana na Mirogoju u doba nezavisne države Hrvatske. Sva ta djeca sa imenom i prezimenom se nalaze na popisu Jasenovca. Ovo je konkretan, recimo. Piše ubijeni od ustaša 42. u Jasenovcu. Je to točno? Pa naravno da je. Pa ubijeni su. Pa zašto su uopće odvojeni od roditelja? Zašto su odvojeni od roditelja? Znači da oni nisu završili na liječenju Završili su na liječenju. Završili su na liječenju. Piše ubijeni u logoru od ustaša. A mislite da su se razbolili u Jasenovcu pa su završili? Razbolili su, ostali su bez očeve majke, bez hrane, bez lijekova. Bili su bolesni, pa masovno su umirali u transportu iz Jasenovca prema Sinjsku preko Savskog. Dobro, ajmo se vratiti ovaj konkretan podatak. Imamo znači 800 djece koje se nalaze na popisu žrtava Jasenovca, službenom popisu. A vi tvrdite da je tih 800 djece umrlo u Zagrebu u bolnicama. Gdje im se pokušala pomoći, ali nažalost... U veoma teškim ratnim zdravstvenim okolnostima, znači i tako dalje. Dobro, ali to je zločinački režim koji je to uzrokovao. Ali sva ta djeca koja su umrla bez roditelja, bilo u Jasenovcu, bilo u Sisku, bilo u Jastrebarskom, bilo u Zagrebu, su jasenovačke žrtve. Sad ste rekli da čisto da ne bi bilo lapsus, znači da su sva djeca koja su umrla na raznim drugim mjestima zapravo jasenovačke žrtve. A de facto jesu, jer je zločinački režim njih odvojio od majki, odnosno od roditelja, jednim dijelom pobio majke i očeve, jednim dijelom ih poslao u Rajh, a onda njih ostavio na milost i nemilost. Ta djeca su povučena prema Sisku, Jastrebarskom i Zagrebu, ne zato što su ustaše to htjeli, nego zato što su Njemci direktno napravili pritisak na Pavelića. Ko je umro u Auschwitzu, ko je umro u Zagrebu, ko je umro na Kosovu. Evo, ja samo ponavljam to radi gledatelja. Ja znam da je nama dvojici to jasno, ali eto, očito, bivšem profesoru to nije jasno. On kaže, to su jasenovačke žrtve. Mislim, evo, kad neko recimo nije upoznat sa ovom materijom i sa popisom, on shvaća kada čuje da taj broj, on smatra da su svi ljudi tamo. To je logički zaključak. Govorimo o ljudima, ne znam, djeci u školi, ljudima ko uči tu brojku, kaže, ok, znači toliko i toliko ljudi je ubijeno tamo. Nije ubijeno nigdje drugdje, nije stradalo od bolesti. Dobro, za ovaj podatak da su ta djeca stradala, odnosno umrla u Zagrebu, a više im se praktički nije moglo pomoći jer su toliko bila. Dakle, čitajte te... Sad opet, nije im se moglo pomoći ovo ono. Jesu li oni umrli u Zagrebu? Jesu. Onda zašto piše da su ubijena u Jasenovcu? A pazi, na popisu logora u Jasenovcu, 80.000, ima ljudi koji su umrli ili koji su Njemci streljali u rudniku Trepča u Kosovskoj Mitrovici. Za to postoje dokazi. Pazi, kako može neko ko je ubijen od Njemaca u Kosovskoj Mitrovici biti na popisu Jasenovca i piše ubijen tamo? Jeste sigurni da je taj još na Ja sam na sreću bivši profesor povijesti.